Poštovane gledateljice i gledatelji, gledate emisiju Vidljivi tragovi. Nakon ljetne stanke započinjemo s novom sezonom Vidljivih tragova i to s razgovorom s monsignorom Želimirom Puljićem, apostolskim upraviteljem Splitsko-makarske nadbiskupije, kojega ovom prigodom pozdravljamo u studiju. Lijep vam pozdrav i dobro nam došli, oče nadbiskupe. Hvala lijepo, pozdrav i vama i gledateljima ove emisije Vidljivi tragovi. Poštovani oče nadbiskupe, razgovarali smo s vama za ovu emisiju prije nešto više od pola godine, kada ste kao apostolski upravitelj došli na čelo Splitsko-makarske nadbiskupije. Je li se nešto bitno promijenilo od tada u našoj mjesnoj crkvi? Što je ono što vas se posebno dojmilo, a ima li nešto možda što vas je ražalostilo? Pa mislim da se nije nešto osobito dogodilo. Ja sam upao u taj, rekao bih, sklop funkcioniranja ove mjesne crkve i istina mogu reći da sam došao s određenim strahovima koji su prirodni svakome čovjeku, osobito kad nešto odgovorno preuzimaš. Ali mogao bih sada, evo, nakon pola godine reći, i to sam već nekoliko puta i komunicirao, bilo svećenicima, bilo nekim užim krugovima, suradnika i prijatelja, ovo je jedna od dinamičnih naših biskupija u svakom pogledu, u pogledu vjerskom. Ima toliko, rekao bih, oaza, svetišta koji su, ja sam nedavno bio par dana na odmoru u Vepricu. Bogu sam zahvaljivao za Carića koji je to davno nekako u viziji svojoj zamislio da po uzoru na Lurdsko svetište i on tu otvori. Počelo je sa jednom skromnom, rekli bismo, skromnim tim otvaranjem toga Lurdskog svetišta. Ono je danas postalo relevantno svetište i treba doći, pogotovo sad ovo ljetno vrijeme kada i turisti prolaze, kada hodočasnici prolaze iz Međugora, vraćaju se kući, pogotovo s istočnih zemalja, Ukrajine, Poljske, Češke, Slovačke, vidjeti njihov boravak u svetištu kao svetištu. Zaista osjetiš, evo, to je jedno sveto mjesto, ono je zaista i terenski vrlo dobro uklopljeno u šumu, u oazu, tišine. E, u tom kontekstu, kažem, zahvaljujući tim oazama, eto, bio sam i u Sinju, tamo sam predvodio Veliku Gospu, ovdje imamo Solin, dakle, biskupija koja ima takva svetišta i takve oaze je blagoslovljena. I ona ima budućnost, ima i, rekli bismo, vjerničku budućnost, zato me to raduje. Ali čuješ ovo što ste vi rekli? Žalosti, dakle, to je u duhu onoga koncilskog dokumenta Gaudium et Spes. On počinje upravo tim riječima. Radost i nada, žalost i tjeskoba sastavni su dio i crkvene stvarnosti. I zato i mene isto tu, kao i mnoge ljude, mogu reći, opterećuje i žalosti da usprkos demokracije, usprkos mogućnosti divnih koje imamo, ima puno toga što, neću reći, ne valja, ali je problematično i to me pomalo zabrinjava, ali nisam pesimista. Nisam pesimista jer imamo zaista i mogućnosti izgraditi svoje domove na onako kako smo i željeli, ali uvijek se događaju te neke stvari. Ja nekako pokušavam sebi to i teološki pomalo protumačiti da čovjek nije bez grijeha, nije, nego ranjen. Ranjen u svim porama svojim. Ranjen u razumu, ranjen u srcu, ranjen u volji. I onda jasno nesposoban je i zato mu treba milost. Ali evo, optimista sam rad toga što postoje ovakve oaze u kojima ljudi mogu osjetiti mi nismo ovdje trajno, nego smo ovdje na prolazu i valja nam vječno steći na radeći pošteno, radeći čestito, radeći zauzeto i čineći sve da je svoj doprinos damo našoj budućnosti, našoj zemlji, našoj, rekli bismo, budućnosti. Tijekom vaših pastoralnih pohoda uputili ste važne poruke u vašim propovjedima. Jedan od naglasaka je u biti demografija zastrašujuća. Što može crkva učiniti po tom pitanju? Može li nešto više učiniti? Pa mislim da je to stvar koja zaista nas sve zabrinjava, sve strukture državne i crkvene i siguran sam da na tom planu možemo više učiniti. Nedavno sam
negdje početkom svibnja bio u Minhenu. Imao sam krizmu za naše ljude tamo koji žive. To je jedna velika oaza upravo hrvatske zajednice. Znate koliko sam krizmanika imao tamo? 217. U onoj velikoj crkvi Svetog Mihovila. Pa, bio sam, ovo, kada se vratimo na početnu riječ, tužan i radostan. Tužan od toga što se to događa izvan naše domovine, sa svih krajeva, od Slavonije, Istre do Zadra i Dalmacije, Bosne i Hercegovine, sa svih strana naši ljudi se sjatili tamo. Otišli su različitim razlogom i motivima, motivirani, našli su se tamo, skrasili su se tamo. I rekao sam odmah na početku mise, volio bih da sam vas susreo u vašim rodnim mjestima odakle ste došli, ali ne smijem reći da mi nije, da mi je drago, da mi nije mrsko što ste i ovdje u tuđini vezani, što se okupljate u ovim našim oazama katoličkih zajednica, što držite do vjere, do svoje tradicije, do onoga što su vam roditelji prenijeli. Pa evo, s te strane, rado sam prihvatio poziv vašeg župnika Franjevca odavde iz Sinja. I evo, danas ću vas krizmati i volio bih da ostanete vjerni korijenima, da ostanete vjerni onome što ste primili. Evo, to je naša muka. I kad sam prije par godina bio u Chicagu, isto tako na jednoj misi s našim ljudima, isto tako mnoštvo ljudi, mnoštvo, nije bila obična misa, ali sam se usudio nešto reći na kraju što mi se čini da mi kao crkveni ljudi možemo pomoći ljudima razmišljati o tome. Nije nam stalo da ljudi odavde idu, da pače. Rado bismo da budemo ovdje, da ostanemo na svoj i na svome. Ali sam rekao tima koji tamo žive u Chicagu, zamolit ću vas jednu stvar, imajte to u vidu kao jednu pomoć, jer imao sam jedno iskustvo, pa sam ispripovedao da ne ponavljam ovdje, gdje čovjek, nakon što mu je brat pomogao sve, on je zamolio pomoć, sve mu je pomogao, njega svaki dan ili svakog tjedna kad se sastanu bombardira, ma što si me doveo ovdje? Što mi nisi rekao šta me čeka sve? On je razočaran pomalo, makar je, ne fali mu ništa, ali nije u svome, nije sa svojima, nije u svome, rekao bih, odzemlju, svome mjestu. I onda sam rekao, evo, imajući to iskustvo, ja sam bio na ručku i bilo mi je vrlo neugodno kad se braća rad toga svađala, nemojte ih mamiti, nemojte ih odgovarati, ali im recite punu istinu. Ne čeka vas med i mlijeko, ne čeka vas baš onako što vi sanjate. Sve ćete ovdje imati, ali znajte da će vas nostalgija mučiti dok ste ovdje. I u tom vidu, evo, i mi kao crkva i društvo kao takvo, trebali bismo sve činiti da što manje ljudi trči ili bježi iz svojih mjesta, a mislim da se može ovdje isto tako, neću reći onako možda bogato živjeti kao što može živjeti u Njemačkoj, ali košta tamo sve. Ne znam, da kad sve usporediš... Ali košta i ovdje, oče nadbiskup. A i ovdje košta. Sad su cijene iste, čak i skuplje ovdje. Je. Da. A plaće tako, su manje, tako da je... Tako da, evo, ja sam, eto, to mi se čini realnost, ljude suočiti šta ih čeka. Nemojte uskraćivati pomoć, ako vas mole, ali nemojte im uskraćivati istinu o onome što ih čeka. I u tom kontekstu ja to ponavljam i ovdje. Čini mi se da bi to bila velika pomoć ljudima da se susretnu sa istinom i da ako odluči, onda je njegova odluka. Ali ovako, znaš, može nekad prebaciti krivnju na brata, rođaka, susjeda koji mu je pomogao i na koncu nije ga baš previše usrećio. U vašim propovjedima često citirate svetoga Ivana Pavla II. Pa tako isto, osvrćući se na njega, često ističete kako su mladi budućnost crkve. Kako mlade možemo privući evanđelju? Pa u tom pogledu, evo, moram reći da nam je uistinu uzor, poticaj i rekao bi jedan baš ono pravi autoritet bio i svet Ivan Pavla II. Koji je baš u pogledu mladih nešto započeo što je postalo pomalo sada i tradicija. Evo, nedavno je bio susret međunarodni u Portugalu, a papa je to davno zamislio i davno na neki način intonirao
što bi to i kako bi trebao izgledati taj susret s mladima. A sav se dao u to. On je sam govorio, kad bi došao na te susrete, dragi mladi, ja sam došao s vama se odmoriti, s vama moliti, s vama razgovarati. I odmah je otvorio njihova srca, tako da su znali spontano dotrčat mu, zagrlit ga, šapnut mu nešto na uho, uzeti ruku pa dignuti u zrak, evo, to je naš šampion. Ovako, on je te susrete mladi pretvarao u festival mladosti. A i sam se nekako znao, sjećam se mahanje štapa, onda lijepe riječi. Evo, on je to započeo kad je bila Međunarodna godina mladi 85. I onda je na neki način počeo sam organizirati u Rimu susrete, ali i nas biskup obvezao, pokušajte i vi u svojim biskupijama nešto slično. Pokušajte na biskupskim konferencijama nešto slično. I zahvaljujući tome, evo, mi smo sad zapravo jednom divnom, rekao bi, procesu pastorala mladih, kako na biskupijskoj, tako na konferencijskoj razini i kontinentalnoj i svjetskoj. Zahvaljujući njemu. I evo, ja isto sada kažem, mogu reći slobodno, Sveti Ivane Pavle II, hvala ti na tom poticaju, jer i mi se pomladimo kad se s mladima susretnemo. I mi smo tako na planu biskupske konferencije, redovito do sada imali te susrete, dogodne će biti u Gospiću, a zadnji je bio u Bjelovaru prošle godine. Kiša nas je omela i moram reći, evo, nešto slikovito rečeno, malo je ti susreta mladi da je prošlo bez kiše. Ali možemo to isto tako protumačiti kao blagoslov neba, blagoslov od dozgor je rosa došla, neka vas kiša ne omete, nego radite i nastavite dalje raditi i planirati rad s mladima. Naša mjesna crkva se uistinu može pohvaliti s pastoralom mladih. A što je s pastoralom obitelji? Pa i tu smo nekako krenuli, zahvaljujući upravo Ivanu Pavlu II. Sličnu stvar kao što je on pokrenuo sa mladima, tako je pokrenuo i s obiteljima. On je isto tako organizirao i susret biskupa i sinoda obitelji održana, gdje je nakon toga objavio i posebnu pobudnicu Familiaris Consortio, u kojoj je upravo stavio naglasak na važnost rada s obiteljima. I možda što je još interesantnije, ne samo rada s obiteljima, nego i rada s obiteljima koje su doživjeli brodolom. Rastavili se ili ostali jedno bez drugoga. Dakle, obvezao nas je i potakao, i evo, i mi isto tako na tom planu održavamo te povremene susrete obiteljske po biskupijama i imamo organizirani pastoral obitelji u pojedinim biskupijama. Svaka biskupija se trudi imati i savjetovalište i planirati nešto na tom planu. Ne možemo se previše hvaliti, ali jesmo nešto činili, činimo nešto, jer nam je uistinu stalo i važno je da biti blizu obiteljima. Onima koji imaju svoje probleme, onima koji nemaju probleme i onima koji su upali u teške probleme, brodolom, ne daj Bože, doživjeli. I tu je veliki Ivan Pavao II. Moram reći da je to bilo i za one koji su u takve krize zapali, možda jedno veliko otkriće kad je on jednom u broju te pobudnice Familiaris Consortio rekao, vi koji ste, ajde, služimo se tom frazom njegovom, koji ste doživjeli brodolom, nemojte zaboraviti da niste zaboravljeni. Crkva na vas misli, crkva s vama računa i vi makar ste u takvom stanju da možda ne možete pristupiti stolu Gospodnjem, niste otpisani. Dapače, u takvom stanju ste pozvani da još aktivnije se uključite u život župe, da se još jače molite, da Gospodina tražite blagoslov i milost, jer niste otpisani. Vi ste isto djeca Božja i dalje ostali članovi crkve. Nemate sva ona moguća prava koja imaju, rekli bismo, neću reći normalne obitelji,
ali niste otpisani. Vi možete činiti dobra djela, sudjelovati na liturgiji, odgajati djecu kršćanske. Sve su to obveze koje vi niste oslobođeni radi toga što ste brodolom doživjeli, nego pače. Još više ste sada pozvani i svoje djeci prenijeti. Mi smo zapravo u tešku situaciju, draga djeco naša, ali nemojte zaboraviti da nas Bog voli, i mene voli, i vas voli, pa evo, činimo ono što možemo. Neki brakovi se i proglašavaju kao ništavnim, to omogućuje sklapanje u biti novog braka u crkvi. Analizirajući komentare na društvenim mrežama, vidimo da su neki s time zahvalni, s odobrenjem gledaju na crkvu prema tome, a s druge strane drugi se sablažnjavaju. Kako to neki koji su sklopili brak, pa čak i konzumirali ga, imaju djecu, dobiju poništenje i mogu sklopiti novi brak i tako. Kako vi gledate onda na to? Evo, rekli ste sad već nešto, dakle, nitko nije otpisan. Tako. Čujte, brak je najprije, treba početi od toga, teološki božja, božanska institucija i niko od ljudi nije ovlašten ni sastavljati ni rastavljati. Dakle, to je božje djelo i kad se dvoje mladih nađu, odluče da će živjeti zajedno, samim time da svećenik ne daje sakramenat, on jednom drugom da, on je među sobom vežući se, dakle, ostvaruje se sakramenat, ali evo, dogodi se i to da se, ne daj Bože, rastave. I u tom kontekstu, dakle, crkva ima mehanizme po kojima analizira je li uopće na početku braka bilo sakramentalnosti. I kad se ustanovi da je nešto falilo, onda se poništi brak, kao da ga nije bilo. I to je pošteno i pravedno i prema članovima koji su, neću reći zalutali, nego su sklopili brak nevaljano. I sad crkva stupa i mi taj brak poglašavamo ništetnim, dajemo mogućnost. I mislim da je to sasvim, i oni koji možda gledaju sa strane, s nekom, ne znam, nije sa tim nekim krivim očima, trebali bi znati da postoji mogućnost da je brak nevaljano sklopljen. Jedno drugo prevari, pod navodnicima. Nimo istinu, oni moraju kad stupaju u brak biti toliko transparentni da on sve zna o njoj i ona o njemu. I s takvim, dakle, pa ako je bilo i grijeha, ako je bilo propusta, da on zna, mi smo stupili svjesno, transparentno. Ali ako skriva nešto i na koncu otkrije da je on ili ona nešto skrivala, tu onda braka nema. Tu je bila prijevara, pod navodnicima. I zato u tom kontekstu, mislim, dobro je da crkva ima i taj mehanizam, ima sud, ima ljude struke koji to proučavaju, pomažu da vide, jer punog brakova ne može se poništiti. Jer je bila i volja, i svijest, i transparentnost, ali evo, dogodilo se više, nema tu šanse više. Dakle, ali ima brakova koji se zaista mogu poništiti i loše bi bilo ako se ne bi pomoglo takvim ljudima da sklope novi brak. Oče nadbiskupe, osjećate li se ocem ove nadbiskupije? Evo, već ste neko vrijeme na čelu ove nadbiskupije. Obavili ste sada i premještaje, razrješenja. Hoće li biti još nekih premještaja? Kako su svećenici reagirali? Čuješ, to je ovako jedna stvar koja je medijski ponekad interesantna, makar ja ne vidim tu velike medijske, ali dobro, ljudi su znatiželjni, imaju pravo biti znatiželjni. Što se tiče ovog osjećaja očinstva, ja sam već 34. godinu, dakle, 33 godine pune, dakle, praktično biskup, i moram reći da sam od početka to smatrao jednom od bitnih karakteristika biskupa. Biskup je otac. Otac obitelji. Nije to ona obitelj mala, nego velika obitelj. Biskupijska, diocezanska, negdje 100.000, negdje 300, negdje 400, ali on je otac. I kad u toj perspektivi oca razmišljam, evo, moram iskreno priznati ovdje da mi je to bila jedna od osnovnih postavki, bilo prema svećenicima, bilo prema vjernicima, bilo prema biskupiji. Molio sam Boga da mogu posjedovati tu očinsku dimenziju, jer zato sam i imenovan. Ja nisam imenovan da budem neki administrator ili neki sluga ili ne znam nija, nego sam službenik, nego sam imenovan kao otac. I zahvaljujem Bogu ako ljudi u meni pronađu oca.
Ja se trudim, ne uspijevam uvijek, ali trudim se zaista biti otac koji onim očevim srcem voli, promatra, pa ako treba nekad i kroz prste gleda, jer to je isto svojstvo oca. Sjetimo se one parabole iz Evanđelja u kojoj je baš Isus pričajući o izgubljenom sinu ispripovedjenu prekrasnu parabolu koju neki egzegete kažu možda je bilo ispravnije nazivati je parabola milosrdnog oca. Jer koliko god je sin u središtu te parabole, zapravo još je više istaknuta uloga oca. Oca koji je bio žalostan kad mu je sin došao i traži svoje. I odlazi. Odlazi i onda na koncu ipak se, rekao, dolazi do svijesti u tuđini kad je postao tamo čuvar svinja, nije imao šta jesti, a zna šta je svoje očevoj kući imao. I onda odlučuje povratiti se. Ali možda za mene, najdirljivija slika u toj paraboli, rečenica koju Matej zapisuje, kaže otac ga ugleda iz daleka. Ja sad dodajem nešto što nema u Bibliji. Ma ja vjerujem da on, neću reći 100 puta, ali barem 10 puta, svaki put provjerivao kroz prozor, hoće li doći? Hoće li se vratiti? I sad, on nije to slučajno da ga vidio, nego svaki dan gledao i nema ništa. A toga trenutka vidio ga izdaleka. E to je srce očevo. On nije mogao spavati mirno jer mu je sin daleko. I onda sjetimo se kako na drugi sin njegov koji je bio pomalo ljubomoran što je priredio gozbu, a on tu krajnjega pa ni ništa nije tako nešto doživio. Kako otac njega tješi i objašnjava mu, sine moj. Sve tvoje i moje je. Ali ovaj sin bio izgubljen, vratio se. Jer to je srce očevo. I tako zapravo u toj slici oca trebao bi se naći svaki otac obitelji, svaki svećenik, ako smijem reći malo šire u društvenom planu, svaki poduzetnik koji ima svoje radnike, svaki voditelj neke firme, svaki učitelj koji poučava djecu, a pogotovo biskup. Dakle, slika očeva je neobično važna za funkcioniranje bilo crkvenih, bilo društvenih struktura i blago onome društvu u kojem imamo takve očeve. I onda će nam biti puno bolje, ljepše i lakše. Očevi i majke bdiju nad svojom djecom, sigurno kroz prste neće progledati problem pedofilije. Oče nadbiskupe, o tome se puno pisalo u zadnje vrijeme u medijima. Kako je stanje u Splitsko-makarskoj nadbiskupiji po tom pitanju? Pa mislim da je stanje kao općenito. Dakle, ja bih odmah htio ovdje istaknuti nešto što me dirnulo kad sam bio na međunarodnom susretu koji je papa organizirao, pozvao je sve predsjednike cijeloga svijeta. 4 dana smo bili zajedno u Vatikanu i razmišljali o toj problematici. Ona je zaista potresna, ona je teška, sablažnjiva, bolna i dobro je da smo se suočili. Ja moram reći, kad nas je papa pozvao, ja sam malo gledao medijski ovako s ove strane, pa što mu je trebalo ovo, sad će samo ću još više sad pisati, jer uvijek je senzacija tema naših medija, ali Bogu zahvaljujem za taj susret u Rimu. Osobito me oduševio papin govor na koncu toga susreta. I tu je zapravo on nešto rekao što bi ovdje mogao kratko rezimirati. Napravo, on je predsjedao misu, propovjedao je za vrijeme mise jedan iz Australije predsjednje biskupske konferencije. A onda na koncu prije samog idite u miru, on je rekao sad sjednite, ja imam par riječi vam reći. I nastupio je kao otac. Kao odgovorni otac koji stavlja pred nas paletu stvarnosti u kojoj živimo. Počeo je vrlo strogo. Mi smo 4 dana ovdje raspravljali i čvrsto odlučili. Ja stojim iza toga i volio bi da i vi to prihvatite kao tako. Ne želim više ni jedan slučaj u crkvi na ovoj relaciji sa svećenicima, ne može. Ni jedan slučaj. I postoje pravila kako to treba rješavati, kako treba
pomoći onima koji su žrtva nasilja takvog. Ali evo da znate u kakvom svijetu živimo, ja vam sada iznosim podatke koje sam ovih dana skupio. I onda je otvorio. Otvorio, rekli bismo, škrinju opasnosti i problema u kojima danas ljudi žive, kršćani, vjernici, nevjernici, svi oni koji žive u ovom svijetu. Između ostali, samo ću spomenuti kako smo mi turistička zemlja. Za mene je to bilo isto jedno otkriće, nisam ni znao za to. Ali on je to rekao. Svake godine, imajte u vidu, da svake godine 3,5 milijuna, on je to citirao tamo dokumenti gdje je to našao podatak, 3,5 milijuna kreće iz Amerike, iz Europe i nabrojao je zemlje gdje idu u turizam. I tamo ih čeka djevojčica, dječak, već sve je plaćeno. Dokle ide ovaj svijet? Dakle, pedofilija nije samo crkvena stvarnost, nije samo slučaj svećenika i žrtve, nego to je slučaj svjetskih razmjera. Škrinju je otvorio Papa, ali otvorili ste i vi i javno ste u biti objavili koliko slučajeva što se tiče svećenika u našoj nadbiskupiji pokrenut postupak, 3-4 ili u tijeku da je. Možda kad ovo što ću reći sada nije nikako obrana nijednog slučaja, da pače, jednog slučaja se stidim, žao nam je, patimo zbog toga i molimo žrtve da imaju razumijevanja koje imaju, a imaju pravo biti nemilosrdni, što kažu, radi toga što su proživjeli. Dvojica su američkih autora, prije možda jednom, barem 10 godina, istraživali te slučajeve. I općenito istraživali, dakle. I došli su do podataka koji nimalo ne opravdavaju ove i ove male postotke koje su se dogodili u crkvi, ali činjenica su nas, tamo su napisali. Najveći, nažalost, broj slučajeva je u obiteljima. Rodbina, prijatelji, kumi, ne znam ja. Onda sportske ove, kako, klubovi, pa umjetnički, pa ne znam ja kakvi drugi. Od svih najmanje u kleričkim klubovima. 1,7%. Mislim, gledano statistički, to je zanemariv podatak. Gledano crkveno, to je strašan podatak. Stidimo se, žao nam je. Ali evo, kad bi čovjek analizirao medije, kad pišu o tim slučajima, ispada da je to samo crkvena stvarnost, to samo događa u crkvi. A nije istina, nije istina. I zato je Papa na koncu upozorio ne samo na ove, na turizam, nego je upozorio na pornografiju, na sve moguće kanale koji kvare ljude, zavode na te baš na to plano pedofilije i strašno, mislim, mi živimo u vrlo opasnom svijetu, ali dobro je da znamo za to. I dobro da znaju i roditelji za to, dobro da znaju i odgojitelji, učitelji i da svi zajedno činimo da što manje žrtava bude. I pomognemo u biti žrtvama i njihovim obiteljima, to je u biti najvažnije. Kad vas već pitam ova teška pitanja, onda ću isto tako potaknuta brojnim komentarima na društvenim mrežama Splitsko-makarske nadbiskupije upitati vas i za Ivana Marka Rupnika, koji je nedavno isključen iz Isusovačkog reda. Poznati su njegovi mozaici u crkvama diljem svijeta, ali i kod nas. Neki smatraju da bi ih trebalo maknuti zbog njegovoga prijestupa, drugi misle drugčije. Kakav je vaš stav po tom pitanju? O vas, dakle, pitam, jer na društvenim mrežama naše nadbiskupije često pratitelji stavljaju komentare primjerice vezano uz njegov mozaik u crkvi Svete obitelji u Solinu. Mm-hmm. Počnimo od mozaika. To je zaista jedno vrijedno kulturno tijelo, jedinstveno u našoj, dakle, našoj zemlji i dostojno jednog, rekli bismo, gledano s umjetničke strane, dostojno jednog poštovanja, odanosti i onoga što taj mozaik i taj sklop, dakle, umjetnosti stvara na one koji ulaze unutra, ne obazirujući se na autora. Ako bismo tom logikom razmišljali, onda šta bismo sa Sixtinskom kapelom, koja je dijelo svjetskih razmjera, šta bismo s drugim nekim umjetnicima koji su isto tako imali svoje tamne strane života. Danas uglavnom ljudi ne gledaju na to.
Ovo je sad aktualno rad toga jer se o njemu puno pisalo zbog tih moralnih devijacija, ali kad se gleda umjetnost, onda se sasvim drugačije gleda i drugačijim se očima to prosuđuje. I crkva ne pušta sve u sakralne prostore. U zadnje vrijeme događa se to da zaista i svaka umjetnost, ali ima i neka pravila i kriteriji koji nisu za sakralne prostore. Neka su to u skolastici jako lijepo definirali da nešto je prikladno, dobro, umjetnički prihvatljivo, ako u sebi objedinjuje unum, verum, bonum i pulchrum. Četiri neka bitna elementa koja, ako jedan fali, onda nije manje se vrednije. Ali ovdje čini mi se da je unum, ima neka cjelina, verum, dakle da je predstavljeno baš ono pravo, rekli bismo, tajstveno stanje Isusa u sredini, apostol okolo i tako, anđel. Dakle, verum istinito i pulchrum lijepo. Dakle, ovo lijepo nikad nije, ne može se do kraja definirati, dakle, ali većina smatra da je to nešto lijepo. I ne bi uopće dolazio, ne bi stavljao u pitanje od toga što je autor neđe pogriješio ili je sumnjiv ili dakle. Umjetničko djelo je umjetničko djelo i ono ostaje kao dobar spomenik kulture u sakralnom prostoru ove nadbiskupije. A vezano s time, ja sam morao neki dan reći našima iz našeg ureda, bilo se špekulacije kako će on doći ovdje, od toga što je to napravio, da ću ga ja primiti ovdje. Niti je ko pisao, niti je ko zagovarao. Jednostavno nekome novinaru palo na pamet. Mi imamo jako puno tih fake news, što kažu, lažnih vijesti, lažnih najava, lažnih komentara. Zato bih rekao i ovom prigodom, dakle, gospodin Rupnik koji je zaista zadužio i Hrvatsku i Evropu i mnoge zemlje gdje je on radio, s ekipom s kojim je radio, to su divne stvari. Malo jesu moderne, ne moderne, nego možda za naš zapadni svijet malo previše ovoga istočnog. Ali istočni svijet, mi ne znamo još istočni svijet. Nama je pravoslavlje nepoznato, ali oni imaju nešto što nama fali. A to je ta mistika, taj neki drugi svijet koji, evo, otkrivaš i preko tih slika. I zato bi svima tim kritičarima rekao da je malo otvore oči. Nije to nešto naopako, nije da pače. Jesu malo različito od našeg poimanja i našeg shvaćanja umjetnosti, ali je bogatstvo za ono mjesto gdje su oni to učinili. Jedna umjetnost, drugo moralne devijacije za koje treba odgovarati. Oče nadbiskupe, na samom početku vaše službe apostolskog upravitelja uputili ste župnim uredima, različitim crkvenim ustanovama i samostanima u nadbiskupiji poziv na molitvu za novog nadbiskupa Splitsko-makarske nadbiskupije. Kakav bi po vama trebao biti dobar pastir u ovo naše današnje sekularizirano vrijeme i kad ćemo dobiti novog nadbiskupa? To je sad prava ste novinarka. I treba biti znati želja. Dakle, ja sam smatrao, kad sam preuzeo ovu biskupiju, potrebnim ne samo očekivati i živjeti od toga dana kada ćemo saznati ko će nam doći. Smatrao sam potrebnim nešto što mi se čini sastavnim dijelom naše, rekli bismo, vjerničkog stava, a to je sklopiti ruke i moliti Boga da nam pomogne. Jer u ovoj našoj službi važan je i ovaj, što ste rekli sad, kvalitete neke ljudske. Treba biti otac, treba biti dobar, okretan, treba lijep govoriti. Sve su divne kvalitete. Ali ako nije u pozadini nešto ono tajstveno, milosno, Božije, ono po zamisli Isusa Krista i drugih otaca koji su o toj temi pisali, uzalu se trude graditelji. I zato mi je bilo važno, ajmo mi sada sklopiti ruke i moliti. Moliti i raspoložiti se. Neka gospodin ima ljudi koji o tome odlučuju, ima ljudi koji će biti pitani, mogu to reći slobodno, ali važno nam je da nam dođe biskup, vjernik, što bi se reklo, biskup otac.
Evo, mi ga ne biramo, ali molimo Gospodine, pomozi nam. I meni je drago čuti jeku sa terena i sa strane svećenika da su to vrlo pozitivno prihvatili, da se to čini. Kad će biti, ne mogu vam ništa reći. Ja mogu samo reći ovdje da znaju ovi u Vatikanu, meni su rekli do jeseni sad, jel to ove jeseni ili sljedeće jeseni, to mi nisu precizirali, ali ja živim od nade da nećemo dugo čekati. Živim od nade, volio bi da i ja jedan pot malo odmorim od svega, ali dok sam tu radim svoje... Kao da će trajati do druge, treće jeseni. Ne daj Bože. Poštovani oče nadbiskupe, hvala vam na ovom razgovoru, hvala vam na razjašnjenjima koja ste nam dali, na porukama koje ste uputili. Razgovarat ćemo mi još, ja se nadam. Ili, nemoj najavljiva to. Barem na kraju onda službe, da nekakav rezime. Ajde, dobro. Hvala vam još jednom. Hvala lijepo. Poštovane gledateljice i gledatelji, bilo je to sve u emisiji Vidljivi tragovi. Do sljedećega puta, u isto vrijeme, lijep pozdrav.